Nalazimo se u šatoru u selu Strašnik, koje je poharano razornim potresom, izgleda kao Drezden u Drugom svjetskom ratu. Ovo je šator gdje su smješteni žitelji tog sela. Pogledajte tu prekrasnu djecu, gospođe bake. Ima tu i grijalica i robe, ali teško je i hladnoća. A s nama je jedan momak, Slavonac iz Slavonskog Broda, koji 8 godina radi u Dubrovnik. I odmah je, kad je čuo što se dogodilo u ovom selu, pohitao ovdje. Sa svojom srcom i dušom da pomogne. Dakle, iz Slavonskog Broda je, a radi u Dubrovniku. Zove se Antonio Kešerac i istinski je junak ove današnje Hrvatske koja je pohitala u pomoć hrvatskim Pompejima. Antonio, zašto ste došli ovdje? Pa, došao sam da pomognem ljudima iz ovoga mjesta koje je eto, razalo i teška srca kad sam vidio. Bilo mi je teško i odmah sam se uputio i da pomognem ovoj dječici i da ponudim smještaj u Slavonskom Brodu. Čitav kat imam prazan i bilo bi mi drago ako mogu pomoći nekome. Zvučite prekrasno, takvi kao vi ima. Dakle, rekli bi ima nade i za Hrvatsku, jel' tako? Da. Nema mi ništa draže neka vidim od Šimuna i Jakova i ostale dječice smiješak na licu. Bog vas blagoslovio.